Refleksi hvatanja dlanom i tabanom ispituju se dok novorođenče leži na leđima i prisutni su od rođenja. Refleks hvatanja dlanom nestaje između 5. i 6. mjeseca života, a refleks hvatanja tabanom oko prve godine života. Ovi refleksi izazivaju se tako da se prstom pritisne dlan u visini metakarpalnih kostiju, odnosno taban u visini glavica metatarzalnih kostiju, pri čemu nastaje trajna fleksija prstiju, odnosno stopala. Trajanje refleksa hvatanja dlanom nakon 6. mjeseca života može sugerirati disfunkciju mozga. Treba naglasiti da djeca normalno drže svoje šake stisnutima tijekom prvog mjeseca života. Ukoliko dijete ustraje u stiskanju šaka nakon 2. mjeseca života, moguće je da ima oštećenje središnjeg živčanog sustava.